Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo prikazati kako u programu Strakonis armirati obrnuti T-temelj. Prvenstveno ćemo stavljati vilice, a nakon toga šipke. Vilice uzimamo Fi8, B500B armaturu i concrete cover, odnosno zaštitni sloj betona 2 cm. Stavit ćemo Fi8 na 20 i nakon toga izvršiti zakrivljenje samih vilica na krajima, odnosno hook, na 135 stupnjeva. Nakon toga ćemo ugasiti komandu i završiti armiranje ovoga zida temelja, visinskog zida temelja, a nakon toga prelazimo na donji dio. Također ćemo stavljati vilice Fi8 na 20 i izvršiti zakrivljenje na samim krajevima na 135 stupnjeva. Vraćamo se na standard rebar i prelazimo na armiranje šipkama u krajevima vilica. Možemo uzeti armaturu Fi12, B500B i pritisnuti Consider with other reinforcement kako ne bi došlo do preklapanja armature. Stavljat ćemo po 2 šipke na krajevima. U ovom slučaju kada nam prolazi jedan objekat kroz drugi, vrlo je važno da prvenstveno odaberemo u kojem objektu želimo armirati kako ne bi došlo do grešaka pri armiranju. Ovdje vidimo kako postavljamo donji temelj. I sada moramo postavljati u ovaj visinski dio temelja, ali u donju zonu, stoga ćemo pritisnuti da želimo samo armirati taj objekt kako ne bi došlo do ometanja između objekata i armirati sa 2 šipke Fi12. Pošto je temelj visok 1 metar, vrlo je važno da stavimo još po 2 šipke visinski, 2 puta 2 šipke Fi12 ili Fi10, evo ovisi od samog proračuna. I u ovom slučaju kopirat ćemo jednom i zapravo se ono kopira u istom mjestu i kopirat ćemo još jednom, što znači da smo 2 puta kopirali ovu armaturu i sada su u tom dijelu 3 armature, odnosno 3 puta šipke Fi12. Stoga ćemo preko concrete covera spustiti same šipke, to je jedan od načina kojeg ja koristim. Concrete cover znači odaberemo samu šipku, odnosno 2 šipke, spustimo na primjer za 25 cm ili evo u ovom slučaju 30, pritisnemo desni klik kako bi potvrdili komandu, ponovo uzmemo druge kopirane šipke i preko concrete covera spustimo na primjer 60 cm. I sad vidimo da smo visinski ojačali vilice kako se oni ne bi savijali. Nakon toga ćemo izvući jedan poprečni presjek, jedan uzdužni pogled ili presjek kako bi prikazali armaturu na radioničkim nacrtima. Vraćamo se na standard, uzimamo jedan poprečni presjek, te ga istog izvozimo u 2D radioničke nacrte. Postavljamo ga na željeno mjesto i prvo armiramo vilicu, u ovom slučaju 31 Fi8 na 20, zatim druge vilice u donjem dijelu temelja, 31 Fi8 na 20 također, nakon toga 2 Fi12 šipke skroz gore, zatim u donjoj zoni 2 Fi12 šipke dolje, gornja zona donjeg dijela temelja 2 Fi12 također, donja zona gornjeg dijela temelja 2 Fi12 i na kraju opet 2 Fi12. Znači imamo zapravo 10 šipki Fi12 u čitavom poprečnom presjeku temelja. Izvukli smo jedan poprečni presjek, sada ćemo izvući jedan uzdužni pogled, iz tog ćemo pozicionirati na radionički nacrt i prikazati armaturu uzdužno. Ovdje biramo kotni stil, na primjer kombinacija svega, 31 Fi8 na 20, 31 Fi8 na 20 također, i još uzdužne šipke, 2 Fi12 u gornjoj zoni, 2 Fi12 u donjoj zoni, gornja zona donjeg dijela temelja 2 Fi12
i one 2x2 Fi 12 šipke za ojačanje koje ćemo sada prikazati. Jedna spuštena 30 cm odozgo, druga spuštena 60 cm odozgo. Nakon toga izvlačimo iskaz armature preko ikone vilice vamo lijevo, pritisnemo 2 puta na bilo koji dio crteža, on izvuče svu armaturu. Ako želimo izvlačiti po pozicijama, biramo BR ili BR poligon i izvlačimo same tablice, armature, iskaz armature, armaturnog izvještaja koji nam je potreban u projektu. Na kraju možemo pomaknuti lijevo da vidite 2D radionički nacrt i desno da vidite 3D prikaz u Cube modelu programa Štrako.